Davor Janjić je od onih ljudi koji je zapravo jako puno izgubio raspadom Jugoslavije. On je trebao postati novi Slavko Štimac. Proslavio se kao dijete, već sa 17 godina je upisao akademiju u Sarajevu, inače je Tuzlak. Ostao je zapamćen po mnogim ulogama, ne samo u Bosni, nego u Hrvatskoj. Sjetite se Čaruge i života sa stricem. A onda se dogodilo ono što se dogodilo po Bosni i Hercegovini. On je donio odluku da će iz Sarajeva otići. Došao je u Zagreb, iz Zagreba u London, gdje je živio pristojnih 5 godina. A onda su ga odlučili angažirati Slovenci, pa je glumio u Outsideru, njihovom najgledanijem filmu u povijesti. Glumio je još u nekoliko uloga, ali on će reći u jednom trenutku da naprosto mu je bilo teško glumiti na slovenskom, da on zna slovenski, ali nije rođen s njim i da je nekako osjetio potrebu da mu je sposobnost improvizacije puno jednostavnija i efektnija kad govori na jezicima koje bolje razumije, bosanskom, hrvatskom i srpskom. On je u jednom trenutku odlučio vratiti se u Sarajevo, ali mu tamo nisu htjeli dati status slobodnog umjetnika, da može imati nekakvu plaću, da ima, može imati nekakvo socijalno. Što je tu bilo, ne znam, nije nikad točno rečeno. Vidim da su i neki njegovi prijatelji bili ogorčeni. Je li to bila nekakva osveta za odlazak iz Sarajeva? Jer odlazili su iz Sarajeva mnogi, odlazili su svugdje, pa im to nije zamjereno. Njemu možda je, nemam pojma, ali u svakom slučaju, kažem, jako veliko nezadovoljstvo se stvorilo kod njega i otišao je u Beograd gdje su mu dali sve to što je tražio. Ono što je primjetno i što me dosta neugodno iznenadilo, on se drastično promijenio na loše. Ja ga nisam prepoznao. Ne znam je li to posljedica nekakvih depresija, životnih nelagoda, problema koji sve nas muče. Što je bilo, dakle, u svakom slučaju nije rečeno, a možda je naprosto čovjek od one vrste što malo brže i nezgodnije stari, kažem, sa 53 godine zaista je izgledao kao starac. Glumio je po tim srpskim filmovima, zadnje što je glumio i što će mu sigurno u Hrvatskoj biti zamjereno, to je Oluja. Vidio sam nekakvu najavu za taj film od minutu, pucnjave, ovo, ono. Vidim da se puno nariče, kao što su Srbi vrlo skloni naricanju. Samo je pitanje hoće li ta Oluja, dakle film, ili što to već je, biti objektivan film i hoće li spomenuti pokušaje da se unutar Hrvatske naprave nekakve druge države, para države, pa kad je sve to propalo, udrimo u naricanje kao da je li Hrvati nisu imali pravo imati svoju državu u svojim granicama koje su međunarodno priznate. Bilo kako bilo, filmovi poput Dane iz Jasenovca i tako dalje opterećuju i opterećivaće naše odnose. Jedino što je u cijeloj toj priči opet stradao Davor Janjić, sa 53 godine umro je u Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu, dakle u godinama koje zaista nisu za umiranje. Meni se nekako uvijek čini da ljudi koji umiru trebaju biti stari, pa i onda mi se čini da nisu zaslužili da umru, a evo sa 53 godine to baš nije uobičajeno. Ajde, mora se priznati, mnogi glumci, mnogi uvaženi javni djelatnici su spomenuli njega, jer on, kažem, mogao je biti Slavko Štimac. Zaista je odglumio fantastične filmove, fantastične uloge, ali eto, u nekom trenutku se nađeš negdje na krivom mjestu, u krivo vrijeme i tvoj život promijeni smjer i ono što si bio siguran da ćeš raditi cijeli život, više ne radiš. Radiš nešto sasvim drugo, postaneš neka vrsta žrtve okolnosti, a da nisi sudjelovao, a da nisi mogao ništa promijeniti, a da nisi mogao ništa napraviti. Eto, takva vam je povijest svijeta, a pogotovo na vjetrometini kakva je Balkan, gdje se svakih 50 godina, najviše 100, mijenjaju države, mijenjaju okolnosti i onda ima i pravih i krivih, teško je odrediti tko je i kad što.